Spomenuo sam već cestu Medpotoki, odnosno ulicu Medpotoki koja bi zapravo u Savskoj Opatovini, ona je nastavak, ta ulica je nastavak u odnosu na, most u Savskoj Opatovini sve do avenije Bolonje. Tu smo imali jako puno kompleksnih imovinsko-pravnih odnosa koje još uvijek rješavamo. Ono što je tu jako bitno da će omogućiti vezu između severa i juga preko željezničke pruge, znate da nekoliko kilometara zapravo imamo nemogućnost cestovnog koridora preko željezničke pruge u smjeru sjever-jug ili obrnuto, tako da ona će i u budućnosti, na nju ide nastavak te nove ulice, nove avenije koja će se onda spojiti na, taj drugi most na zapadnog grada u Savskoj Opatovini. U tijeku izrada glavnih izmjernih projekata i radovi bi trebali započeti sljedeće godine. Vrijednost radova je čak 35 milijuna eura za ovaj vrlo, vrlo kompleksan, kompleksan podvožnjak koji će uključivati naravno i cestovni promet, ali isto tako i ciklistički i pješački promet. I ponavljam, jako će rasteretiti promet opet na zapadnom dijelu grada. Trajanje radova za taj podvožnjak je 18 mjeseci. I ono što je novo, što nikad niste čuli, to jest čuli ste za to prije, vjerojatno prvi puta, inače čini mi se čak prije 100 godina. Prije 100 godina u planovima grada Zagreba se pojavila ideja takozvane nove Šarengradske ulice. Čuli ste to od svih mogućih, vjerojatno, gradonačelnika republičkih opcija do sada. Međutim, bio je tu jedan veliki problem vezan uz magistralni plinovod. Čini mi se da je plinovod, ako se dobro sjećam, koje smo u tišini i u miru rješavali u zadnjem vremenu. I ono što evo mogu reći da smo dobili zapravo suglasnosti, pred izdavanje smo lokacijske dozvole, dobili smo suglasnost svih javnopravnih tijela, posebice kažem ona koja su bila bitna državna tijela vezano za tu infrastrukturu podzemnu koja se nalazi ispod buduće trase Šarengradske. Imamo još samo nešto sa HŽ infrastrukturom, razriješiti neke sitne dileme oko nožice nasipa i da li ćemo proširivati ovu aveniju ili ne. Međutim, za jednu još biciklističku traku na drugi način da bude riješena. Međutim, evo, ono što je ključno za rasterećenje Savske ceste i kao novi ulaz u grad, zapravo kada idete sa rotora preko Jadranskog mosta, to je upravo Šarengradska ulica.